što je stav predsjedništva je sljedeće. Radi se o procesima koji su dovršeni, radi se o procesima koji su provedeni u skladu sa statutom SDP-a i pravilima SDP-a, radi se o odlukama povjerenika koje su donijete u skladu sa statutom SDP-a i pravilima SDP-a, ali isto tako potpuno smo svjesni da je možda u određenim situacijama za neke članove napravljen određeni propust, što znači da svaki član SDP-a koji smatra da se to u njegovom slučaju dogodilo, uvijek se može obratiti nekome od povjerenika kako bi se njegov status dodatno razmotrio. Također, glavni odbor SDP-a će donijeti pravila koja će se ticati članarine i ukoliko se prihvati prijedlog predsjedništva koji se odnosi na otpis članarine i mogućnost otplate postojećeg duga, oni članovi koji to naprave, u čijem slučaju je upravo otpis duga, odnosno velik dug za članarinu, bio razlog za neproduženje članstva, moći će se javiti kako bi iskoristili tu mogućnost glavnog odbora. Također, predsjedništvo nije raspravljalo, naravno, samo unutar stranačkim odnosima. Raspravljali smo i o pripremama za rad SDP-a u razdoblju koje je pred nama. Početkom mjeseca rujna provest ćemo veliko savjetovanje sa našim kolegicama i kolegama koje obnašaju dužnosti na razini lokalne samouprave i definirati stavove o važnim područjima za ne samo SDP nego i Republiku Hrvatsku, kao što je pitanje redefiniranja lokalne samouprave, naglascima čime bi se lokalna samouprava u Hrvatskoj trebala baviti, odnosno sa završetkom ovog procesa okrećemo stranicu u SDP-u i naprosto više nema bavljanja samih sobom, već se krenut ćemo baviti onime što je za građane bitno, što je sukus djelovanja svake političke stranke, a to je politički rad, stvaranje politika, kreiranje ideja, kreiranje ljudi.